Vaša paprika, kupus, cvjetača, a i ostalo povrće, poput rajčice, krastavaca i salate, rasti će tako brzo da ćete je morati dijeliti besplatno. Danas ću vam predstaviti kvalitetnu prihranu za brži rast i bolji okus, koristeći 3 besplatna sastojka. Zato ostanite s nama do kraja videa kako biste saznali. Postupak je vrlo jednostavan. U 5 litara vode dodajte 3 žlice drvenog pepela, bogatog kalijem i drugim mineralima. Zatim dodajte u vodu 3 žlice taloga od kave, koji je bogat dušikom. Ako ne pijete kavu, talog možete besplatno dobiti u kafićima, jer ga oni bacaju. Posljednji sastojak koji će zaštititi vaše povrće od puževa, insekata i gljivičnih oboljenja je češnjak u prahu. Dodajte 1 žlicu i sve dobro pomiješajte. Ostavite smjesu da odstoji 2 dana u vodi i bit će spremna za upotrebu. Ako želite špricati, procijedite smjesu prije korištenja. Prijatelji, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Svakodnevno vam donosimo korisne savjete, a ne tražimo ništa za uzvrat. Hvala vam i pozdrav!